stjerane u kut. Pa još jedna laž, spakirat ću ti, lećeš van na cestu. Pa ne lažem ti, kunem se. Pa prestani me pravit budalo. Tražiš od mene da napustim rodnu kuću i selo. Stvarno mislim da nam je to jedina šansa. I suočene s porazom. Okrenula si Mladena protiv mene. Okrenula si sama protiv... Čeka nas. Ivan! Ozi mi. Velika neizvjesnost. Došlo je do nagnječenja živaca kralježnice. Postoji mogućnost da više nikad ne prohode. Ako mi ne predamo ovaj papir za koncesiju, mi smo gotovi! Irena! Zlatni dvori. Od ponedjeljka do srijede nakon serije Tuđi život na Novoj TV.